kao što sam rekao, pred mnom je jedna jako važna utakmica i moj je fokus na, na, na tu utakmicu, na reprezentaciju. Što se tiče moje budućnosti, u realu već sam dosta puta rekao što imam i u zadnjih nekoliko mjeseci i sve što mogu reći, opet je samo ponavljanje, tako da ne bih htio Pričati o tim stvarima moj je fokus na, na utakmicu sutra i na Hrvatsku reprezentaciju kad završi onda se može pričati o svemu. Nemam nikakvu poruku. Ovaj, e, rekao sam već e, kad je karim otišao šta mislim o njemu kao igraču i kao osobi. Naravno da nam je svima žao, ali na kraju krajeva svako, svako bira put, e, svoj put i i odlučuje u onom trenutku šta je, šta je najbolje za njega i kako želi e, da mu se karijera razvija i gdje želi igrati i gdje želi se natjecati tako da svako je tu bira za sebe a, a naravno da je nama kao ekipi jako žao da izgubimo jednog tako velikog igrača ali e, Hvala mu za sve što je napravio i, i želimo mu naravno veliku sreću u, u daljnoj karijeri.